Dobar dan, dragi naši. U novom videu gošća nam je naša medicinska sestra Karla Kovačević, koja će nam kratko, jasno i konkretno kazati koje su to stvari, koje su to mjere koje se trebamo svi zajedno, pa i vi, držati sad kad smo kod kuće, kad nastava ide na daljinu. Idemo odmah na područje osobne higijene. Molim te sliku. Karla, osobna higijena. Što je to što naši učenici trebaju nastaviti činiti sad kad su kod kuće? Evo, kao i u školi, važno je da se nastavi pravilno pranje ruku, tekućim sapunom i vodom u trajanju od 30 sekundi prema preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo ili alkoholno utrljavanje dezinficijensom, te zapravo paziti da ukoliko učenik kiše, kašlje, da to radi u papirnatu maramicu koja onda baca u smeće nakon koje pere ruke ili kiše, kašlje u lakat kako bi se spriječilo širenje zaraze. U redu. Mi znamo da mi imamo određen broj učenika, a to se odnosi recimo i na neke manje uzraste iz predškolske dobi kojima ti ne možeš objasniti da, da kiše u maravicu, jer kad mu dođe on će kihnuti i kašljati. Što u tom slučaju, kod djece kojima je to teže objasniti, kojima nije moguće, što trebaju roditelji činiti? Pa da, preporuka onda da roditelji zapravo djetetu odmah operu ruke, da operu svoje ruke, dezinficiraju prostor u kojem borave i na taj način zapravo spriječe širenje bilo kakvih zaraza. U redu. Još posljednje pitanje iz područja osobne higijene. Znamo da svi naši učenici nemaju dobre, kvalitetne, higijenske, sanitarne uvjete. Neki od njih nemaju ni vodu. Iz toga se neki od njih zajedno kupaju kad imaju tu vodu, koriste iste ručnike. Koliko je sad u ovoj situaciji to dobro, a ako nije, što bi trebalo? Pa ovako, to nije ni inače preporučio kupanje zapravo zajedničkoj kadi ili korištenje istih ručnika, ali u ovoj situaciji treba pojačano provoditi osobnu higijenu, što znači da svako dijete i roditelj ima zaseban ručnik za ruke, za lice, te da se kupaju odvojeno kako bi se spriječilo bilo kakvu mogućnost zaraze. U redu. Druga stvar, higijena prostora. Puno se govori o tome da moramo voditi računa o higijeni prostora. Što to točno znači? Pa ovako, treba češće prevetravati prostorije u kojima djeca i roditelji borave, te čistiti površine dezinfekcijskim sredstvima koje sadrže bar neki postotak alkohola. Ukoliko nisu u mogućnosti zbog ove trenutne situacije doći do nekih dezinficijensa koje sadrže alkohol, vjerujem da će poslužiti obično sredstvo za čišćenje, da se to češće malo prebriše i da se na taj način zapravo sanira prostor. U redu. I posljednje, koje su to još opće mjere koje bi se sad trebalo pridržavati kad smo doma? Pa evo, s obzirom da se provodi nastava u kući, važno je da zapravo djeca stvarno ostanu u kući, to ne znači da ne smiju ići na dvorište, ali da ne odlaze recimo na neke javne mjesta, trgovine i slično, a ukoliko postoji potreba za time, neka ode jedan član obitelji koji onda može obaviti sve što treba, te možda eventualno zabraniti posjete ili nekakva odlaženja od kuće do kuće kako bi se spriječila mogućnost zaraze ovim situacijama. Znači ne preporuča se ni slavljenje rođendana, obiteljska neka druženja, imendani? Da. Ništa. U ovoj situaciji trenutno to nije preporučljivo, tako da, dragi učenici, molim vas, pazite jedne na druge, slušajte nadležne službe bez panike i čuvajte se.